više sama strana. Pa to je vidio smo to mi. Čekaj, reći se kad dođe. I osobitim zadovoljstvom sve vas srdačno pozdravljam na događaju od velike važnosti za hrvatsku elektroprivredu, Benkovački kraj, čitavo Zadarsko zaleđe i Republiku Hrvatsku. Danas u puni komercijalni pogon puštamo našu prvu pola milijarde kuna vrijednu vjetroelektranu Korlat, te najavljujemo izgradnju sunčane elektrane Korlat i prvog obnovljivog hibridnog energetskog parka u Hrvatskoj. 18 vjetroagregata koje smo podigli ovdje u dalmatinskom kršu hrvatskom energetskom sustavu daju novu snagu od 58 MW. Vjetroelektrana Korlat će svake godine u mrežu isporučivati u prosjeku 170 milijuna kWh zelene električne energije, što čini 1% ukupne godišnje potrošnje u Hrvatskoj. Ta količina energije je dovoljna za opskrbu više od 50.000 kućanstva. I koliko god veliko u ovom trenutku bilo naše zadovoljstvo, uspješnim okončanjem projekta vjetroelektrane, mi već sada gledamo naprijed, jer za ovu lokaciju imamo još veće planove. Ambiciozni ciljevi postavljeni su u prijedlogu strategije jamac su zdrave i održive budućnosti Hrvatske, a ujedno i iskaz predanosti Republike Hrvatske zajedničkim europskim opredjeljenjem. S druge strane, oni snažno obvezuju sve bitne dionike u državi, a pogotovo u energetskom sektoru. Mi smo se u svojoj razvojnoj strategiji obvezali da ćemo do 2030. godine imati po 350 MW snage u vjetroelektranama i sunčanim elektranama, te da ćemo prosječni udjel obnovljivih izvora od 35% do kraja tog razdoblja povećati na 50%. Bravo, čestitam, ovo je jako dobro. Evo. Da. Ok, ovo završujem, to je ovo već.